se bar mogu probuditi u svijetu ljubavi bez starih dugova i ovih nakaza što su me stalo pratile. Igra bez granica je pjesma koju sam pisao prije nego što sam upoznao Tošu Prajsku. Bez loših sjećanja na hladna proljeća. Ja sam jednu godinu, dvije, prije toga sreo jedan dan na Vrbiku Nikšu Bratuša, ja se kod danas sjećam. Ušli smo u neki kafić, čak znam ime kafića, ali neću reći, po jednom brodu koji je potonuo. I ja mu kažem, imam jednu pjesmu koju ne dam nikom. Nikom. E, to mi je toliko dobra pjesma, pjevat ću je sam, pa makar sve pokvario. Ali rekao, tebe za sve ono što smo do sad surađivali, tražim da mi uradiš džabe. Kao aranžerski. I kaže Niki, okej, napravit ću. I kak se zove pjesma, ja kažem Igra bez granica. I tu rez i poslije toga vozimo se Toše jednom u auto i on me pita, ne, imao si neke pjesme kao ono koje kao samo za sebe pišeš. Ja kažem, da, pa mogu malo čut, ne. Pa kažem, da to je bez veze, to su teške pjesme, šansone, nije to ono, nije to popularna glazba i to. Međutim, on je tamo kopao po tim ovim CD-ima, nešto je mijenio. Slušali smo te neke pjesme i odjednom hop, smije se. Ja pogledam kao piše gore Miroslav Rus, pjesme koje ne dam nikom. Kao, može da čuje jedno, ajde, možeš. I on stavi prva Igra bez granice. I to je bio kraj. On jednostavno nije dozvolio više da sanjam o tome da ću ikom dati tu pjesmu ili pogotovo da je ja otpjevam ili bilo šta na tu temu. Njegova i kraj. Gledali smo da od jednog sjajnog pjevača, definitivno vjerojatno najbolji s kojim sam radio kao vokal, da na neki način napravimo nešto što je između ostalo ne samo komercijalno, nego zaista dovoljno kvalitetno, nešto u čemu, na što možemo biti ponosni. I kad to čujemo vjerojatno nakon par godina. Onda je Rus došao s tom pjesmom za koju je opravdano mislio da ono ili će dati nekom jako dobrom ili ne da nikom ili će on. Znali smo da sve ono što je Toše dotad nosio, taj neki fini miris Makedonije koji je nosio sobom, koji je pronosio ono, po svijetu, što je bila njegova specifičnost uz normalnu sjajnu vokalnu interpretaciju, trebamo na neki način u toj pjesmi oslikati. Pa se ono, u nekom prvom razgovoru smo otprilike došli do zaključka što bi trebalo i kako bi trebalo. Onda sam ja napravio nekakav predložak onog što se meni činilo, upotrijebivši tih par nekih instrumenata koji su načelno etno instrumenti, što se Rusu jako dopalo, tamo ima neki duduk, ne, i to su sve ovi balkansko-bliskoistočni puhači instrumenti plus nešto malo šargije. Pa ja znam kad sam došao u studio s njim i s tom pjesmom, da su svi malo rekli, on je još mlad, ona pjesma je jako teška, ovo ono. Mislim, oni vjerojatno tad nisu razmišljali o tome da se radi o jednom vanserijskom pjevaču. I vanserijski pjevač po meni treba pjevati drugačije pjesme. Ne usudim se reći van serijske ili moja pjesma, ali po mnogo čemu možda i je. I međutim, kad je Toša otpjevao pjesmu, onda su svi ono, wow, to je to. Ali zanimljivo je bilo na tom snimanju, on je otpjevao pjesmu Igru bez granica, nećemo imenovati pjevače, ali ima puno pjevača kojima vokale snimamo po par dana jednu pjesmu, dok oni to sve pogode, ugode i provuku. On je ušao u studio i spjevao, zapravo je otpjevao tu pjesmu koja je upravo tom svojom čudnom melodijom koja ima i nema, on je otpjevao iz prve. To je nevjerojatno, od A do Ž iz prve. Došao u studio i povukao me na stranu, valjda ne znam, da Nikša ne čuje, pitao me, Rus, jesam dobro otpjevao ovu pjesmu? Ja gledam, Bože dragi, mislim, otpjevao si bolje nego što sam ja napisao, točno sam mu to rekao. Ja sam ono smijeo i bio zadovoljan. Znači ono, tako jedno skromno biće, a kvalitetno takav raspon krila od onog što čovjek može i ono kako se ponaša, to se rijetko vidjelo na ovoj zemlji. Dolazi Toše da to pjeva, prvi put čuje aranžman, to mu je super, ide pjevac, ja imam otprilike u glavi nešto što bih mu želio reći, ajde pa ćemo ovaj dio ovako, pa ćemo ovaj dio, ali ajde prvo samo se zagriji.
nisam ništa izgovorio, već sve pjevao onako kao što sam zamislio, dakle, kao što smo otprilike namjeravali, prvi dio ovako, drugi. Uglavnom, očito još jedan momak sa sličnim senzibilitetom kao mi, tako da je to bila jedna relativno brza, sjajna i uspješna suradnja, nažalost, sve skupa je okončano te 2007. Htio je više, htio je donijeti neku poruku i uz to svoje pjevanje koje je po meni bilo ono svemirsko i uz opće, on je sav bio art i on je na kraju i svirao i komponirao. Ja sam stvarno njega očekivao i velikog autora u budućnosti koju kasnije, nažalost, on nije. On je... Ja sam prije to što zaista pisao za mnoge. Moj prvi bend je bio ITD, znači vrlo uspješan bend, usudim se reći. Pa onda, ne znam, radio sam za Željka Bebeka, Kućiš jače, za Crvenu jabuku. Radio sam i projekte sa Zrinkom Tutićem, tipa, ne znam, Tajči, sa Rajkom Malo do takav Fosile, Mišu Kovača, negdje nisam bio. Znači, ono, baš sam ono bio glazbena posvuduša. Međutim, Toši Proeski mi je donio nešto u trenutku kad sam skoro bio prestao raditi muziku. I njegova pojava mi je onako, mislio sam, pa ovdje mogu napraviti nešto kako bi ja stvarno radio bez ono ručne. I kad smo razgovarali prvi put, oni su meni ponudili da ja radim, ja sam rekao, pa nemojte, vi radite ove hitove i to mi je super. Ja sad takvog pjevača ići raditi da ja opet radim te neke standarde, ne bih. Ja kad bi imao takvog pjevača, ja bih radio nešto skroz drugačije. I onda ono, ne, ali ja baš to hoću. Baš htio malo da ja donesem nešto drugačije od svega onog što je do tada on pjevao, iako je tu stvarno bilo predivnih pjesama. Radio sam pjesme ono samo za sebe. Nisam više imao nekakvu volju, jer tu sam onako bio se opet probudio, pa me opet klepilo. I evo, sve do prije pola godine tako sam se ponašao. Znači, pauza od dobrih 8-9 godina, što u mojim godinama je cijeli život. I onda mi se desi opet neki klinac i opet Makedonac i opet taj David Temeljkov i to mi se jako svidjelo. I evo, sad pokušavam stvoriti jedan projekt po tim imenom, David Temeljkov. Nešto sasvim novo, drugačije. Jedan ja koji je spavao 10 godina i koji se sad odledio i koji mislim da se pronašao u vremenu koje je upravo sad tu. Jer moj je život, vječi to padanje. Čuti tu pjesmu na radiju je sigurno kompleksno kad ja slušam, zato što se tu pomiješa milion stvari. Prvo, ja mislim da je to vjerojatno trešnji Stižu me sjećanja, što je Jabuka pjevala, da su to moje najbolje pjesme. Da ne zaboravim ovo što sam za Bebeka radio, ima i tu sad, da ne nabravim sve pjesme. Znači, čujem je kao autor koji čuje nešto čim je ipak zadovoljan. S druge strane, tu se pojavi onda neminovno i sjećanje na mog prijatelja mladog koji je stradao i koji nije tu. Zatim pojavi se ono nešto, sve one neke moje želje koje su tad uglasle, jer mi smo taman krenuli zapravo i imali smo već tu još jednu pjesmu koja je kasnije čak postala mega hit, još uvijek sanjam da smo zajedno. Znači, jednostavno to je nešto prekinuto, ali ja kažem i Igru bez granica i Trešnju, još uvijek sanjam da smo zajedno, dao bi da je taj momak tu sad s nama, jer napravili bi mi ponovo i starije i ljepše, što kažu ovi naši ljudi. Znači, teško je to. Ali isto tako sjetim se i Nikše Bratuša, koji mi je, igrom slučaja sam ga molio da mi napravi tu pjesmu za mene. Na kraju je ispalo da smo je napravili za Tošu, a sjetio bi se i njega zato što on dao jedan veliki obol svemu što se dogodilo sa tom mojom pjesmom. Znači, to je nekako bio u tom trenutku neki moj dream team u kome smo mi nesretnim slučajem izgubili playmakera.
zar mogu probuditi u svijetu ljubavi bez starih dugova i ovih nakaza što su me stalno pratile. Da te bar mogu poljubiti bez loših sjećanja na hladna proljeća, bez slike stradanja što se baš na nas zalijepe. Jer moj je život igra bez granica, umorna priča, trganje stranica na kojim ništa ne piše. Jer moj je život vječito padanje, kad zbrojim poraze ništa ne ostane, samo još vučem navike i sve na tome ostane. Da te bar mogu probuditi, kavu ti skuhati, krevet donijeti,